Današnji dan, trenutno oko, dame i gospodo, 10%. Znači, planirali smo 100, evo, upozoravam me predsjednik kluba, ako, znači, u najboljem slučaju 10%. I ovdje se pokazuje nerad, neznanje i u potpunosti nedostatak vizije nove vladajuće strukture. Dakle, ponavljamo ponovo ono što govorimo od početka. Aktivizam i ležanje na cesti je jedna strana medalje, jedna stvar, jedna stavka, a ozbiljno upravljanje ovako važnim sustavom, ovako velikim sustavom, ovako praktički maloj državi u državi kao što je grad Zagreb, nešto u potpunosti drugo. Niti je bolji grad nakon ovoga novog modela. Stvar je samo u cijeni i umjetnom napumpavanju sredstava. Ja ću podsjetiti, Zagreb što je već nekoliko godina i razvrstavaju bio otpad, i razvrstavaju staklo, i razvrstavaju papir, i razvrstavaju plastiku, te smo za te aktivnosti davno dobili zato predviđene kante. Kante koje su čipirane, kako zakon nalaže, kante za čiju nabavu su korištena europska sredstva, kante koje su plaćene europskim novcima. Prema tome, mi smatramo da ovaj novi model, osim što je u potpunosti vrlo vjerojatno neučinkovit, osim što je strašno skup, nažalost i u potpunosti nezakonit.